Imam jednu poruku za tebe. Stalno vas nešto, a koju poruku imate? A poruka glasi ovim curama koje nešto prozivaju. Stojte gdje ste, jer i tamo gdje ste, ni zato nijeste. Treba što vam smetaju cure? Ne smetaju meni. Nego? Pa nek me nastave prozivati. Samo mi dižu rating. Tako što vas pozivamo u emisije, tražimo reakcije i tako dalje. A što ću stalno reagirati? Što ću na bedastoće sreću reagirati? Ali zašto reagirate uvijek na taj način da kažete nešto tako, recimo nekakvu osobnu kritiku ili nešto? Naprimjer, ne odgovorite na ono za što ste kritizirani. Ali kad ja s tim osobama nemam nikakvih dodirnih točaka. Pa dijelite, na primjer, sa jednom od njih dijelite gradsko vijeće. Ma pustite, gradsko vijeće je smiješna stvar. Gradsko vijeće je jedna smiješna institucija. Zašto je smiješna? Zato što imamo katastrofalno loš izborni zakon. A što bi se trebalo promijeniti? Što mislite? Kompletan izborni zakon. U kojem smjeru? U smjeru da ovo što postoji danas nije dobro po meni. E sad bi ja vama morao to dugo i široko pričati. Nije dobar izborni zakon. Sramotno je da bilo tko može tako glupost izreći da je gospodin Franković, čiji ja nisam fan. Zašto mu niste fan, a koalicijski ste partneri? Dobro? Nismo mi koalicijski partneri. Mi smo programski partneri na određenim pitanjima, projektima. Partneri ste u nekom smislu onda, ali niste mu fan. Reći da je gospodin Franković, koji je saborski zastupnik, koji je 6,5 godina već vrlo dobro vodi grad, koji nema nikakvih afera da je nešto zlouporabio, ako jes, treba reći, jer meni nije poznato, da je nešto otuđio ili ne do Bog slično. Prema tome, taj pokušaj da nas posvadi, neće proći.